Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u još jednu Rovinjsku kroniku. Večeras pogledajte. Predstavljeni projekti koji su realizirani u dvije godine mandata aktualne gradske vlasti. Nastavlja se borba grada sa bespravnom gradnjom. Najnoviji slučaj je bespravni kamp na Polarima. Grad nastavlja sa razvojem poljoprivrede na svom području. Više u minutama koje slijede. Prošlo je dvije godine mandata aktualne gradske vlasti Rovinja sa novim gradonačelnikom Markom Palijagom. Zajedno sa svojim zamjenicima, Marinom Budičinom i Kristijanom Damjanićem, prvi je čovjek grada početkom srpnja predstavio najznačajnije gradske projekte. Marko Palijaga ističe da se njihova predizborna obećanja iz prošlih izbora ostvaruju, a što potvrđuju i brojni projekti koji su u pripremi ili realizaciji. Gospodine gradonačelniče, prošlo je dvije godine vašeg mandata, dakle dvije godine od kako ste prvi čovjek grada Rovinja. Danas ste na posebnoj konferenciji za novinare sa svojim zamjenicima napravili jedan presjek onoga što je učinjeno i onoga što je u tijeku. Evo, da li možemo u ovom razgovoru, dakle, da krenemo od početka, što je to po vama važno što je napravljeno ovih dvije godine? Evo, hvala lijepa. Dosta je toga pokrenuto, dosta je projekata započeto. Ono što je najvažnije, to je da su, dakle, projekti koje smo i obećali na, da tako kažem, na izborima, to su, dakle, i gradski bazeni, dječji vrtić, Rovinjsko selo i Sjeverna luka, zapravo u dobrim fazama izrade ili pripreme. I evo, sigurno mogu najaviti da ćemo sa Sjevernom lukom, sa izgradnjom, jako brzo započeti, obzirom da je već proveden javni natječaj i očekujemo sada odabir najpovoljnijega izvođača, a za gradski bazen očekujem da ćemo, evo, ja vjerujem, čak i ovo ljeto raspisati natječaj, da ćemo do kraja godine moći imati dobar odabir. To su ova tri najvažnija projekata, ali puno je drugih stvari učinjeno, jako puno investicija je započeto, neke su nažalost i sada u toku, ali su zbog svog specifičnog financiranja morale biti dovršene sada i kad je već, da tako kažem, turistička sezona u tijeku. Ja se svima ispričavam ako smo nekome napravili neku neugodnost, ali jednostavno nije bilo moguće te investicije odgojiti. Jako sam zadovoljan što smo završili sa uređenjem trga ispred crkve Svete Eufemije i najavljam odmah nastavak uređenja iduće godine, dakle, južnoga platoa. Gradski trg također očekujemo građevinsku dozvolu do kraja godine i pripremu tog sveobuhvatnog projekta u sljedeće dvije godine. Neću kazati da ćemo uspjeti započeti sa uređenjem trga, ali zasigurno da ćemo imati, dakle, svu potrebnu dokumentaciju i sve detalje riješene na terenu, jer će to biti jedan od naj, da tako kažem, invazivnijih zahvata u starogradskoj jezgri. U ove protekle dvije godine jako smo puno ulagali u predškolsko i školstvo, dakle, i u sport, dakle, preko 22% proračuna ide, dakle, za te potrebe. Škole se obnavljaju i sada ovo ljeto će se nastaviti sa obnovom škole. Dječji vrtić Mondelako također se u ovom trenutku će se sada započeti sa obnovom, jer ti objekti su specifični pa se mogu samo po ljeti uređivati i izgraditi. Također i osnovna škola Vladimir Nazor, kojoj se popravlja fasada, krov, ide u rekonstrukciju i dvorana škole Vladimir Nazor i dodatnih učionica. Možda smo jedan od rijetkih gradova koji ima uvedenu i tjelesnu kulturu u, dakle, profesora kineziologa u dječjim vrtićima i to je, evo, jedan tako, jedan projekat kojeg je hvale vrijedno istaknuti, a na isti način bi se mogli istaknuti jedna aktivna suradnja sa Savjetom mladih, gdje smo u nekoliko navrata uspješno zajednički proveli i neke primjedbe i projekte koje su mladi prepoznali, ali u svakom slučaju i uveli jedan novi projekat u srednjim školama, to je, dakle, aktivna komunikacija srednjoškolaca sa gradskom upravom i gradonačelnikom, gdje im se prezentira način funkcioniranja uprave, način funkcioniranja cijeloga grada i na taj način pokušavamo ne samo raditi promociju gradske uprave, nego i aktivno uključiti naše sugrađane, dakle, od mladih dana da budu aktivni građani, da se zajednički
trudimo svi skupa za bolji grad. Posebna pažnja se posvećuje daljnjoj izgradnji POS-ovih stanova te poduzetničkoj zoni Gripole Spine. Što se tiče dakle posljednjih izmjena generalnog urbanističkog plana, omogućili smo dakle dodatno povećanje POS-ovih stanova, dakle poticajne stanogradnje, i to na lokaciji Štanga, i ja očekujem da će se sada sa novim idejnim rješenjem s kojim se već započelo raditi, a vodi dakle Agencija za promet nekretnina, da će se povećati taj broj stambenih jedinica, da će biti tu negdje oko 30 stanova mogućih, da se tako izrazim za taj prvi segment dodjela, odnosno kupnje stanova, a grad Rovinj je već unaprijed dakle otkupio još zemljišta da bi se mogle još dvije POS-ove zgrade na približno istoj lokaciji raditi, jer nam ta lokacija odgovara i zbog infrastrukture i zbog svih priključaka koji su tamo prisutni. Što se tiče razvoja poduzetništva, dakle niz je projekata i poticaja s kojima nastojimo poticati naše poduzetnike i obrtnike, ali ono što je najvažnije, da smo evo u posljednje dvije godine uspjeli dakle sklopiti 10 ugovora za izgradnju poduzetničkih kapaciteta u zoni Gripole Spine, i zadovoljni smo što imamo još nekoliko najava većih investitora sa trgovačkim centrom, odnosno sa određenim razvojem trgovine, da će se i to dogoditi dakle u toj zoni, što onda normalno omogućava i kroz komunalni doprinos daljnji razvoj i otvaranje te zone i normalno nove poduzetničke projekte. Gradski čelnici posebno ističu ulaganja u obrazovanje, pa je tako između ostalog osigurana informatička oprema za rovinjske osnovne škole. Naime, nabavljeno je 38 stolnih računala i 6 pametnih projektora. U gradu se već godinama provodi program Ja ću se baviti sportom, a što podrazumijeva uključivanje diplomiranih kineziologa u rad dječjih vrtića. Kroz projekt inkluzivne škole 5+, osigurano je 9 pomoćnika u nastavi za isto toliko djece sa poteškoćama u razvoju, a isto tako gradskim je sredstvima u potpunosti uređen prostor dječjeg vrtića Mondelako. Nastavlja se borba grada Rovinja sa bespravnom gradnjom. Najnoviji slučaj je bespravni kamp na Polarima. Kako pojašnjavaju u gradu, radi se o lokaciji za koju je predviđena izrada urbanističkog plana uređenja, što nije učinjeno. Nažalost, na tim lokacijama su i neki objekti legalizirani u sklopu zakona o legalizaciji, bili su u roku, i u tom kampu su je legaliziran jedan mali restoran i teniski tereni koji su tamo bili. Nažalost, Ministarstvo turizma, ne znamo kako i na koji način, je zapravo zanemarilo taj akt o legalizaciji. Investitor je porušio teniske terene, postavio mobilne kućice i izdano mu je mimo volje grada i mimo informiranja sa gradom, izdano je dakle dozvola za rad, da se tako izrazim, na nečemu što je zapravo potpuno bespravno. Uz to je investitor ne samo postavio mobilne kućice, nego je izgradio još dva objekta nakon 2011. dakle nakon legalizacije, tako su tamo sada dva bespravna objekta, jedan koji je legaliziran kao poslovno stambeni, koji nema veze sa kampom, i legalizirani su teniski tereni kojih sada nema jer su postavljene mobilne kućice i izgrađen bazen. Dakle, potpuna devastacija prostora mimo važećih prostorno-planske dokumentacije i mimo svih pravila. To je, dakle, to su ta dva slučaja. Ne želim da grad Rovinj bude grad slučaj, mi nismo grad slučaj, mi smo eventualno to sada na taj način nekako potaknuli i primijetili da se u prostor počela miješati aktivno država sa svojim ministarstvima i sa izdavanjem dozvola mimo dakle jedinice lokalne samouprave, što je i protuustavno. Kad ste već načeli tu temu, nakon ove deklaracije koje je usvojilo gradsko vijeće, dakle stvari se, kako vidimo, nisu krenule u korist grada, već naprotiv. A gledajte, uvijek je za takve stvari je potrebno neko vrijeme. Ja vjerujem da će biti razumijevanja i s jedne i s druge strane. Mi nismo nikada i nemamo nikakvu namjeru nikoga prstom upirati, niti nikoga prozivati. Želimo da samo svako obavlja svoje funkcije i svoje zadaće onako kako je predviđeno zakonom.
Dakle, mi samo pozivamo ministarstvo i turizma i graditeljstva da se drže propisa i da ne zanemaruju jedinicu lokalne samouprave, jer mi smo sastavni dio države i mi moramo zajednički raditi i surađivati. Ne možemo jedni raditi protiv drugih. I na ovakve načine i ovakva pokušaj izdavanja dozvola ili izdavanja dozvola nije korektno. Evo, nema tu nikakve osobne ni ljutnje niti prozivanja, ali nije korektno i nas se isključuje iz upravljanja svojim prostorom. A to je primarna zadaća svakoga gradonačelnika, je upravljanje sa svojim resursima, upravljanje sa svojim prostorom i osiguravanje održivog prostora za buduće generacije. Ali u međuvremenu će ilegalan kamp i dalje raditi, u međuvremenu ilegalni kamp radi. Konkretno ono što smo učinili, činimo da evo pričamo sa vama jer se uzdamo u vas da će ipak nekakva javnost pomoći da se takve stvari zapriječe. Mi očekujemo konkretno da ministar ukine rješenje kampu, jer ga nije mogao niti izdati. Ja razumijem da ne može svako rješenje svako znati jer je toga te dokumentacije jako puno, ali ovo je evidentan dokaz da nešto nije, da je nešto izdano, da nije u redu. Dakle, nas ne zanimaju sad nikakve kazne, neodgovornosti, ni krivične i tako dalje. Mi samo želimo da nam se sa prostorom, da mi upravljamo sa našim prostorom i da se neke stvari vrate u prvobitno stanje, jer nije korektno. To znači da svako sutra može raditi što god hoće po poljoprivrednom zemljištu. Jer ako jedan može dobiti dozvolu, onda valjda svi mogu dobiti dozvolu. Onda ćemo imati tisuće kampova. Onda bi ja se usudio reći, onda nam je šteta hotela Parki, hotela Lone i šetnica i investicija i u Valalti i klubova, disko klubova i uređenja cesta, ako ćemo cijeli teritorij nepovratno uništiti sa osobnim privatnim interesima. Kako će poruku grad poslati ako to prođe? To znači da u Rovinju možemo raditi svih što želimo i hoćemo. A gledajte, ja se nadam da to neće proći. Vidjet ćemo, nećemo sada prejudicirati. Ja mislim da ima zdravoga razuma i da će se to sve na neki način... A ima li nekih rokova, oprostite, kako način? Sanirati. Rokova ovdje nema rokova, ovdje ima samo koliko mi svi zajedno skupa, kao građani Rovinja, pružamo otpor prema tome i da ne okrećemo glavu od takvih problema. Dobro, ali bili ste na razgovoru u ministarstvu? Bili smo na razgovoru. Šta oni kažu? Bili smo na razgovorima u ministarstvu i ministarstvo je obećalo da će nam se jako brzo obratiti sa određenim aktima s kojima će se te stvari obrazložiti ili ukinuti. Tako nam je obećano i ja čekam da se to i ostvaruje. Ja vjerujem da imaju jako puno posla i sad je ljetna sezona i oba dva ministarstva su zauzeta, ali evo, ajmo se nadati da ćemo u toku ovoga ljeta to riješiti. Ali opet ponavljam, ne bih volio da grad Rovin sada ispada grad slučaj i da se tu svašta događa. Zaista smo lijepo uređen grad, održiv, nismo se nikada prepustili ni apartmanizaciji. Sve smo kvalitetno planirali i radili u suradnji sa jednom i drugom turističkom privredom i zaista nismo zaslužili da nam se neke stvari događaju u prostoru, kad već toliko smo, toliko se trudimo, dakle, svi nas citiraju, sve urbanističke planove Rovinja se citiraju kao jedno od najboljih rješenja, najbolje prostorno planiranje i onda se ponavljaju ovakve, da tako kažem, ovakve stvari. Evo. Ali koje su vaše mogućnosti, koje instrumente imate, da li možete tužiti? Pa gledajte, mi smo sada po zakonu o upravnom postupku tražili, dakle, aktivnu legitimaciju, odnosno da se uključimo u postupku kao stranka u postupku, odnosno da nas se informira što se tiče pokušaja izdaje lokacijske dozvole, imamo dva predmeta. Što se tiče tog kampa ili nekih budućih nelegalnih kampova, mi to imamo mogućnost da prijavimo na ovaj način kao što i sada i činimo i da ministarstvu ukazujemo da im se dogodio propust. Evo, jednostavan previd, propust, neko to nije dobro pročitao ili iščitao i napravio je dramu u prostoru. I ja mislim da sa sastancima i sa dopisima da će se to riješiti bez ikakve sile ili nečega druga. Mislim da kada svi vide što su pogriješili da će se to i ispraviti. U Rovinju su nedavno predstavljeni najznačajniji gradski projekti, od velikih infrastrukturnih preko ulaganja u obrazovanje pa do projekata koji se tiču poticanja poljoprivrednih aktivnosti. O aktivnostima grada na tom polju govorio je rovinjski dogradonačelnik Kristijan Damjanić.
To se u prvom redu odnosi na mjere za poticanje naših tradicionalnih poljoprivrednih kultura, maslinarstva i vinarstva, ali i drugih kultura. U sklopu toga, u suradnji sa udrugom Agro Rovinj, otvorena je i specijalna trgovina rovinjskih proizvođača, gdje se onda mogu naći svi rovinjski proizvodi, prvenstveno, opet naglašavam, vina i maslinova ulja, a očekujemo jasno i druge proizvode. U tijeku je i otvaranje degustacijske sale, gdje će se onda ti poljoprivredni proizvodi moći prezentirati, gdje će poljoprivredni proizvođači moći te svoje proizvode, znači, predstaviti tržištu. S druge strane, treba naglasiti i istaknuti očuvanje poljoprivrednih površina kroz davanje tih istih površina u ruke, sa srećom, i mlađih poljoprivrednih proizvođača koji se u Rovinju sve više uključuju u proizvodnju, pa je tako sprovede natječaj dodjele gradskog poljoprivrednog zemljišta, upravo je u tijeku uvođenje u posjed. Naime, prošle je godine dobivena suglasnost Ministarstva poljoprivrede za provedbu natječaja dodjele državnog zemljišta za obavljanje poljoprivredne djelatnosti, čime je Rovinj postao prvi grad u Istri, a 10. u Hrvatskoj, koji je dobio takvu suglasnost. Damjanić zaključuje da će sve te mjere i aktivnosti grada sigurno pridonijeti razvoju poljoprivredne djelatnosti na području grada Rovinja. U Rovinjskom multimedijalnom centru u petak navečer održana je promocija prve autorske knjige Perfe, u prijevodu Savršeno, Ivana Jakovčića, u kojoj je opisao svojih 5 godina karijere u Europarlamentu, u kojem je govorio 596 puta. Prema vlastitim riječima, Jakovčić je s knjigom želio na jednom mjestu sažeto prikazati sve što je radio i govorio kao europarlamentarac. Govoreći o najznačajnijim trenucima u svojoj karijeri europarlamentarca, Jakovčić je naveo da je na dnevni red parlamenta uspio staviti čak 8 točaka, poput rezolucije o Srebrenici te zabrane nacističkih i fašističkih simbola u cijeloj Uniji. Osvrnuo se i na rad oko Jadransko-Jonske makroregije, a kao jednu od svojih najvećih pobjeda omogućio je proizvođačima terana u Hrvatskoj korištenje imena Teran. 5 godina je u ovoj knjizi, puno dokumentarnih stvari, 90% onoga što se u stvari ne zna u Hrvatskoj, što sam radio, i zato sam odlučio objaviti ovu knjigu. Da ljudi koji barem malo zanima Europski parlament ipak vide što je mali Nino Jakovčić iz Poreča, iz Istre, radio za Hrvatsku u Europskom parlamentu, ali ne samo za Hrvatsku. I to je ono što sam htio naglasiti u ovoj knjizi. Ja sam se osjećao kao zastupnik u Europskoj uniji za građane Europe i za građane i neke građevine u Hrvatskoj, također sam zastupao. Prema tome, molim lijepo, nadam se da će svima biti zanimljivo prolistati ovu knjigu ako je neće htjeti pročitati, ali ako je prolistaju, već će sami vidjeti koliko sadržanog posla je zahvaljujući mom timu i meni bilo u Europskom parlamentu. Jakovčićevom predstavljanju knjige prethodili su pozdravi gradonačelnika Rovinja Marka Palijage, koji je istaknuo da je Istrijanima iznimno bitno imati svog čovjeka u Europskom parlamentu. Donedavni istarski župan, sada zastupnik u Europskom parlamentu i zapravo Jakovčićev nasljednik na toj poziciji, Walter Flego, prisjetio se početka Jakovčićevog mandata prije 5 godina, gdje se, kako rekao, odlično snašao, te mu se zahvalio na pomoći. Pripreme su u punom zamahu, što se kaže. Naime, cijeli 6. mjesec u stvari razgovaramo, ili da upotrijebim hrvatsku riječ, lobiramo, je tako, vezano za komisije. Ja konkuriram za 2 vrlo, vrlo važne komisije, odnosno odbora, transport i turizam, odnosno istraživanje, industrija i energetika, i naravno da sam dobio od iskusnih kolega, od gospodina Jakovčića, od Radoša, itekako puno savjeta na koji način djelovati, raditi, biti propulzivan, biti efikasan u Europskom parlamentu, i to je, vjerujte, vrlo, vrlo važno od ovako iskusnih kolega dobiti pravi savjet, olakšava to posao, posebice novom zastupniku, i na tome im iskreno zahvaljujem. Na promociji Jakovčićeve knjige uzeo je riječi njegov kolega Jozo Radoš, koji je Jakovčićevu bitku za teran nazvao impresivnom, čime je ostvario najveću pobjedu među svim hrvatskim zastupnicima.
Svi ljubitelji limenih ljubimaca iz minulog doba protekle su nedjelje mogli uživati u prekrasnim prizorima. Iz Rovinja prema Puli u jutarnjim je satima krenulo 41 starodobno vozilo, 16 motocikala i 5 osobnih vozila mlađih od 89. godišta. Sve u sklopu 14. Histrija Oldtimer Relija. Trasa je bila 85 km, s tim da smo iz Rovinja krenuli prema Vodnjanu, iz Vodnjana prema Savičenti. U Savičenti su bili dva testa spretnosti vožnje. Produžili smo do Barbana i u Puli smo završili u 17 sati. Bili smo točni ko sat ovaj put. Prema riječima sudionika, bilo je to do sad najuspješnije izdanje. Malo smo izbjegli gužve, nismo išli preko Loborike, nego povratno preko Divčića i Vodnjana. Jako lijepo, kažem, svi su se dobro osjećali. Poštovali smo čak i tajming. To se rijetko poklopi, ali danas se poklopilo. Ono što se kaže u minutu ili čak u sekundu, sve je otišlo lijepo, iako je broj učesnika veći nego i prethodnog izdanja i prije dvije godine. Reli je održan u organizaciji autokluba Rovinj Pula, iza kojeg je veoma uspješna godina, u kojoj bilježe porast broja članova. Danas ih ima gotovo 6000. Iduće godine ćemo imati i tehnički pregled skupa sa Narodnom tehnikom i vjerovatno ćemo imati reli u dva dana. Znači, prvi dan bi bili kao, pošto vidite sami, planirali smo 60, došli 90 i onda bi trebali malo povećati. Interesantno da popunimo čitav ovaj ambijent i da imamo iduće godine veći odaziv od Slovenaca i od Austrijanaca. Prišli bi se malo na Austriju, vezali nas taj Virbus Unitis, pa bi to povezali sve skupa, bi održali. 14. po redu Histrija Oldtimer Rally uz autoklub Pula Rovinj organizirali su i Oldtimer klub Histrija Pula i motoklub Vespa klub Istrija. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u Rovinjskoj kronici. Do idućeg druženja za točno 14 dana, lijep pozdrav. You.